Doktor Laza, hirurg napaćenog srpskog naroda, ispraćen je na svoje posljednje putovanje po posljednjoj želji, onako kako je i živio, jako, ponosno, herojski. Tvoga, mija draga, i da mu se oprosti svaki grijeh koji učinio u znanju i neznanju. Gospodi, pomiluj. I dok je kovčak sa tijelom junaka spuštan u zemlju, Srbijom su odjekivali taktovi marša na Drinu i aplauzi u čast doktora Laze. Cijela Republika Srpska ispratila je doktora Lazića. Tačno u 14 časova zaječale su sirene od sjevera do juga. Ne možemo da te ispratimo kako dolikuje, ali smo se okupili da ti poručimo da te nikada nećemo zaboraviti, jer si ti dio našeg grada, dio naše istorije, poručeno ispred hrama Svetog Vasilija Ostroškog u istočnoj Liđi. Danas nam je najteži dan, posljeratni. Izgubili smo našeg Lazu, našeg doktora Miodraga Lazu, našeg druga, našeg saborca, prijatelja, našeg Boga. Mi na Ilići smo govorili, vjerujemo u dvije stvari, u Boga i u Lazu. Sa mjesta udaljenog svega nekoliko kilometara od ratne bolnice Žica, gdje je hirurg heroj 40 mjeseci spašavao hiljade srpskih života, pročitano je pismo iličanskih boraca. Došao si da pomogneš, da nam krpiš poderana tijela, a Boga mi i duše. Iliđa pamti svoje junake. Potomcima i sumnjičani smo prepričavali kako si ranjenik rukom stiskao srce da proradi, i ono proradi. Kako si opersao po 3 ranjenika odjednom, kako si radio sa nogom u gipsu, i po 36 sati neprekidno. Zato su ti ratnici i dodijelili orden, kao najbolje među nama. Kao nekome s kim smo zajedno bezbroj bitaka dobili. Ovu zadnju nismo, valjda što nismo bili zajedno. Ali ne brni Lazo, ono srce koje si rukom natirao da radi, kucat će za tebe, dok je živ jedan od nas, a i poslije. Nakon pomena oglasile su se sirene i zaorio se marš na Drinu i u istočnom ili nekada srpskom Sarajevu, u kome je u ratnom vihoru doktor Laza bio jedina nada za unesrećene. Ordenom Svetog Save odlikovao ga je srpski patrijarh Pavle za sve što je učinio kao ratni hirurg, dobrovoljac. Danas to, bi neko rekao, nije normalno. Ali tada je bilo normalno jer šta, da legnem, da odem, nema ko.